Željke Cvijanović, Viškovića, Zorana Stevanovića, neće se izgubiti ni jedno radno mjesto. I to je ono što mi hoćemo ovdje. Ovaj narod je glasao za Milorada Dodika, ja sam vaš legalni predstavnik i nastavit ću da to budem svo ovo vrijeme i u budućnosti. Treba nam stabilna Republika Srpska, a na njenom čelu bit će ponovo Milorad Dodik, naš predsjednik, predsjednik koji zna svoj posao, koji se ne plaši izazova. Aluminu ćemo podržavati, niko tamo neće izgubiti ni jedno radno mjesto. Neće se smanjivati plate, radimo na tome da bude Aluminija još bolja i još sigurnija i da se razvija kao uspješno privredno društvo koje će još više zapošljavati, a ne otuđivati. Dižemo ovaj grad iz prosjeka u red jedne od najrazvijenijih sredina u okruženju. Grad koji smo zatekli 2007. imao je problema u vodosnabdijevanju, problema s grijanjem. Džaba naša energija da nije bilo ozbiljne podrške. I zato Milorad Dodik da bude predsjednik Republike 2. oktobra na večer. Volim Republiku Srpsku, volim srpski narod. Volim što živim ovdje i što dijelim sve nedaće vas. I zato ću završiti i reći: živjela Republika Srpska! Živjela! Živjela Srbija! Živjela! Volim vas sve, živi zdravi bili!